Slijedi kratko obraćanje bivšeg logoraša srpskih koncentracijskih logora i utemeljitelja pokreta Hrast Ivice Relkovića. Ratkaja, za našeg Ratkaja, hrvatskog dragovoljca. Sokole, Bog ti daj. Ne bojte se. Ne bojte se, ratnici. Ne bojte se, branitelji. Ne bojte se, dragovoljci. Ne bojte se pobijediti. Ne bojte se pobijediti. Ne boj se pobijediti, hrvatski narode. Ne boj se pobijediti. Rekli su nam da ostanemo mirni i dostojanstveni. Tako su poručili s Pantovčaka i sa ovog brda. Nama logorašima to zvuči iz usta licemjernih kao ono glavu dolje, ruke na leđa. Oni bi željeli, oni koji su posijali nemir u ovaj narod, oni bi željeli da ostanemo mirni s glavom dolje i rukama na leđa. Ali poslušajte što ću vam ja reći. Ostanite dvostruko mirni i dvostruko dostojanstveni. Jer dvostrukom mirnoćom i dvostrukim dostojanstvom pobijedit ćemo ih do kraja. Oni bi željeli vaš nemir kao zadnju šansu da ostanu gore. Zato ne nasjedajte na bilo kakvu provokaciju. Ostanite dvostruko mirni i dvostruko dostojanstveni. Nemojte otežati organizatoru ono što je nakanio, a to je pobijediti. Sjećate li se? Pobjeda! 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 Sjećate li se kad je Hrvatska država glasom naroda, dvotrećinskim glasom postala slobodna? Sjećate li se kako je Franjo Tuđman naredio da u miru i dostojanstvu skinu onu zastavu koju nismo voljeli s petokrakom? Sjećate se? Sjećate se da zastavu koju nismo voljeli nitko nije pogazio, nitko nije gazio, jer pobjednicima ne treba takva razina. I zato molimo u ime organizatora, ne činite apsolutnu nikakvu štetu ovdje gdje smo se nalazili danas, jer mi ćemo ih pobijediti dvostrukim mirom i dvostrukim dostojanstvom. Samo tako. A reći ću vam i zašto to znam. Usred logora tražili su da psujem kardinala Kuharića, Svetog Oca i Hrvatsku. Odbio sam psovati i što mislite što su mi učinili? Ne! Nisu me se usudili ni taknuti jer sam bio miran i rekao sam im dajem život, ali to neću učiniti.
Oni bi htjeli da vi trgate zastave i palite zastave, da pokažu da ste divljaci, ali vi to nemojte činiti. Te zastave smjenjuju se na izborima. Što ćemo mi nakon današnjeg dana? Otići kućama jer smo vikali u nezadovoljstvu? Ne, to bi oni htjeli. Oni bi htjeli da odete kući nezadovoljni i da ne znate što ćete sutra. Ali mi znamo što možemo već danas popodne. Mi znamo što možemo sutra. Sutra možemo pobijediti do kraja. Sutra je oluja nad olujama. Sutra je udruženi birački poduhvat pun dostojanstva kojim želimo reći mi smo narod koji je još u 7. stoljeću, lijepa je legenda, rekao papi da nikoga nećemo napadati, da nećemo osvajati tuđe zemlje. I to potvrdimo u 21. stoljeću mirnom pobjedom, dostojanstvenom pobjedom na izborima, jer mi znamo kamo želimo s Hrvatskom. Mi želimo s Hrvatskom u puno dostojanstvo. U puno dostojanstvo naše djece, za naše sutra. Svi bruje o tome da su dvije političke opcije, koje su zapravo jedna, ali su na jednoj i na drugoj strani, nesposobne voditi Hrvatsku, ali zapravo sposobni su voditi financije Hrvatske za svoje džepove. I traži se neka nova opcija, ali onda vam medijski nude recikliranu novu opciju od nekih bivših ove dvije opcije. Nećemo. Ali vi ste nova opcija. Vi ste nova hrvatska opcija ako ostanete dvostruko dostojanstveni i dvostruko mirni. Jer oni su zlatna telad, zapravo pozlačena bižuterija. Oni su zlatna telad, a vi branitelji koji ste svojim životima branili Hrvatsku, vi ste kamen na koje je urezano slobodna Hrvatska. I kako mi to možemo ponovo opet i do kraja pobijediti? Hoćete li da vam lažem ili da pogledamo istini u oči? Evo ovako, vjerojatno bi mnogi prvo rekli riješimo se raznih onih vani. Vjerojatno bi mi mnogi rekli riješimo se i ove dvije opcije, ali ja vam nažalost to neću reći. Jer postoji još veći neprijatelj. A to je nesloga nas koji možda danas stojimo na ovom trgu. Ako smo mi složni, ako smo mi ovdje složni, ne bojte se onih na dva brda i ne bojte se nikoga iz svijeta, jer nema te sile na svijetu koja može pogaziti narod koji nikog ne napada i koji dostojanstveno stoji i kaže mi smo svoji na svome, nikoga ne diramo, ali bome ne dopuštamo da nas se tretira kao drugorazredne, kao ad hoc državu. I zato sad poslušajte koji je recept.